Mi moramo stvoriti klimu da Hrvati budu uspješni u svojoj zemlji, napokon. Da ne moraju bježati. Mi ne moramo bježati cijelo vrijeme vani. Mi moramo stvoriti uvjete u Hrvatskoj da možemo živjeti, da možemo napredovati, da možemo i mentalno napredovati i materijalno, da možemo zapravo zarađivati više, da imamo viši ekonomski standard i da zapravo naši mladi ljudi imaju prilike ostati u Hrvatskoj, a ne da imamo najveći brain drain, odnosno odljev mozgova u cijeloj istočnoj Europi, čak i za cijelu Europu. Mi imamo najveći odljev mozgova. To je stvarno treba spriječiti. Moramo reći zapravo da ta mladi ljudi zapravo isto čine bazu cijelog sistema ekonomski. Oni nose mirovinski sustav, tako da kad gledate kritike na zapošljavanje, odnosno na zadržavanje postojećih radnih mjesta, treba se isto tako imati u vidu da ti mladi ljudi moraju naći nova radna mjesta. Znači, svaka zaštita postojećih mjesta će otjerati mlade ljude van, čime pada mirovinski sustav koji zapravo hrani naše, ne samo naše umirovljenike, nego naše buduće umirovljenike koji su sada recimo i po sindikatima koji štite svoje radna mjesta. Znači, oni moraju shvatiti da moraju pružiti prostor mladim ljudima da se zaposli isto tako. Znači, naša vizija Hrvatske je da Hrvati mogu živjeti u Hrvatskoj, da mogu slobodno zarađivati, znači da ne postoji taj konfiskatorni porezni sistem koji vas sa 23% poreza na dodatnu vrijednost, koji je gotovo najviši u Europi, među najvišima, možda i druga zemlja po visini. I kad se usporedi sa drugim zemljama, mislim, mi imamo strašno visoke troškove života, strašno visoki porezni sistem, najviši porezni teret, definitivno najviši porezni teret u istočnoj Europi, među najvišima u Europi. I to se mora promijeniti.